Kuglanje. Sport koji ne uživa preveliku popularnost poput ostalih kolektivnih sportova. Sport koji zahtjeva određene sposobnosti i vještine i čija prezentacija možda nekima i nije pretjerano zanimljiva. No jeste li ljubitelji kuglanja ili ne, ime Nikola Dragaš nikome nije nepoznato. Trostruki svjetski prvak, kuglačka legenda, sa smiješkom nam je rekao kako se danas osjeća. Pa osjećam se staro, da pravo vam kaže. Pa 50 godina kad čovjek navrši u životu je dosta. A kada se bavi s jednim sportom aktivno, to je previše. Rijetko ko to izdrži, a ja sam imao sreću da sam izdržao. Zadovoljan sam i sretan što su moji svi igrači iz Europe došli svi da za večerašnji dan. Rekorder Dragaš sa 2901 oborenim čunjem dobio je ozbiljno konkurenta kojem se divi svaki hrvatski kuglač. Je li zaista toliko dobar, reći će nam naša kuglačka legenda. Ja sam ga vidio, zapravo igrao sam prije 3 godine sa njim, daleko je bolji i jači, igrač je odlično, fizički odlično spremen. Kuglanje u Hrvatskoj danas nije baš u najboljem svjetlu. Ne zbog naših igrača i rezultata na kojima i mnogi hrvatski sportaši mogu zavidjeti. Senior su ove godine nešto slabiji bili, mislim da su bili 5. ali zato su naše djevojke, juniorke bile prvakinje svijeta i dečki su bili 3. Prema tome, budućnost je osigurana, samo treba raditi. Tehničke stvari su u pitanju. Mogli bismo reći, kuglanje je palo u sjenu ostalih većih sportova. Mana mu je viša što mi nismo olimpijski sport, jer da smo olimpijski sport, ona nas politika podržala i ne bi bilo problema. Popularnost kuglanja s druge strane ugrozio je bowling, koji se nametnuo kao lakši sport od kuglanja i kao obiteljski sport. Tamo se sruši desetka skoro kad hoćeš. A ovdje kod nas je 9, to moraš jako, jako dobro kopati da bi došao do nje. Nismo mogli, a da ne upitamo gospodina Dragaša kako financijski funkcionira kuglanje. Omogućuje li sav trud, sva ulaganja i sva odricanja dovoljno sredstava za ugodan život? Ja sam u kuglanju stvorio materijalni dobit da mogu normalno živjeti, ja i moja supruga. Draga naša kuglačko legendo, gospodine Dragaš, vidimo se na 100. obljetnici vašeg aktivnog kuglanja.